lopo je cijelo dan samo mažnjavaš. Sad došla i ova neka. Došla i ova šarena. Meć. Meć, meć. Meć, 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 meć. Jed. Jed. Ovo je neka nova. Ovo mi je neki novi cicko ogladnija. Ovo je cicko ogladnija, jed. Ova mi je cijel dan gladna, cijel dan ova. Ova Nadina, cijel dan. Cijel dan ovaj cicko mi je gladan, cijel dan. A belka. Ona drema, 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 cijel dan drema. O, slabo jedi. Slabo jedi. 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 Odi, meći, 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 meći. Ovo je novi cicko došao. Novi cicko došao. Ovaj lopov, ovaj lopov cijelo dan mauče, cijelo dan lovi. Ovaj lopov mauče cijelo dan.